U rodnom selu Aržanu u općini Imotski uz najviše počasti pokopan redarstvenik Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske Josip Jović, koji je prije 3 dana poginuo u borbama s teroristima na Plitvicama. Posljednjem ispraćaju mladog policajca uz rodbinu i predstavnike državnih organa i političkih stranaka Republike Hrvatske prisustvovalo je oko 100.000 stanovnika Imotske krajine i susjednih dalmatinskih i hercegovačkih općina. Na ispraćaju poginulog redarstvenika govorili su i mjesni župnik Don Ivan Bilić, zatim zastupnik u Saboru Republike Hrvatske Marijan Milinović, pomoćnik ministra unutarnjih poslova Hrvatske Vice Vukojević i potpredsjednik Vlade Republike Hrvatske Milan Ramljak, koji je prije pogrebnog ispraćaja obitelji Josipa Jovića pročitao poruku predsjednika Republike doktora Franje Tuđmana. Dragoj i ožalošćenoj obitelji poginulog hrvatskog junaka Josipa Jovića. Kako izraziti sućut kad bol nadilazi sve što možemo očutjeti? I kako reći da s vama tugujemo kad se domovina ponosno guši u suzama za junakom? Vaš je sin postao prvomučenik obnovljene hrvatske slobode, te mu je ime već upisano među one koje narod ne zaboravlja. Ne može se reći da je kratko živio kad mu je cijel život pretočen u život neumrle Hrvatske. Dok su nam oči zajedno s vama pune suza koje ne pokušavamo sakriti, jer te suze za junakom zalijevaju snagu hrvatske mladosti da sva bude junački spremna za žrtvu, poručujemo vam u duhu Uskrsa, koji je po vašem Josipu za sve nas postao i veliki petak. Ne plačite, jer vaš sin živi. Živi ne samo u Bogu, koji, kako kršćani vjeruju, žrtvu svakoga pravednika pridružuje uskrsnoj smrti Kristovoj, nego također u svima nama kojima vaš Josip od sada svijetli da ga slijedimo, živi u hrvatskoj slobodi na kojoj je sada i jamstvo njegove krvi.